nama je Slavko Linić, predsjednik izborne komisije, koji će nas izvijestiti o rezultatima izbora za članove i članice predsjedništva. Kako nisam uzeo zapisnik, neću vam čitati sve članove komisije, nego rezultate. Od ukupno prijavljenih 2070 delegata pristupili su uzimanju PIN-a i procesu glasovanja 2023 naša delegata. Rezultati su takvi da ne treba ponavljati niti izbore za predsjedništvo. A niti izbore po našim regionalnim podjelama. Prema rasporedu ja ću sada pročitati samo rezultate izbora za predsjedništvo, tako da bi mogli pristupiti glasovanju za potpredsjednike. Čitat ću po ostvarenim rezultatima. Rajko Ostojić, 1532 glasa. Davor Bernardić, 1472. Zlatko Komadina, 1458. Gordan Maras, 1429. Arsen Bauer, 1326. Neven Mimica, 1291. Milanka Opačić, 1153. Branko Grčić, 1127. Željko Savo, 1075. Siniša Hajdaš Dončić, 1059. Mirando Mrsić, 1056. Željko Jovanović, 999. Boris Šprem, 983. Biljana Borzan, 858. Mihajl Zmajlović, 801. Marina Lovrić Mercel, 540. I Vedran Babić, 394. Ili Grad Zagreb direktno izabrao Rajka Ostojića, Davora Bernardića, Gordana Marasa, Zagrebačka, Karlovačka i Sisačko-Moslavačka, Mihajl Zmajlović, Marina Lovrić Mercel, Krapinsko-Zagorska, Varaždinska, Međimurska, Križevačko-Koprivnička, Bjelovarsko-Bilogorska, Siniša Hajdaš Dončić i Vedran Babić, Osječko-Baranjska, Vukovarsko-Srijemska, Brodsko-Posavska, Virovitičko-Podravska i Požeško-Slavonska, Željko Sabo i Biljana Borzan, Primorsko-Goranska, Istarska, Ličko-Senjska, Zlatko Komadina, Željko Jovanović, i Splitsko-Dalmatinska, Dubrovačko-Neretvanska, Šibensko-Kninska i Zadarska, Arsen Bauer i Branko Grčić. Četiri kandidata sa najviše glasova su Neven Mimica, Milanka Opačić, Mirando Mrsić i Boris Šprem. Čestitam
na rezultatima i da bi mogli pristupiti drugom krugu koji će biti vjerojatno daleko brži, molio bi izabrane u predsjedništvo da se upute u sobu za glasovanje i potpišu izjavu da se želi kandidirati za potpredsjednika stranke SDP-a. Vjerujem da će drugi krug biti gotov u svega jedan sat. Hvala vam lijepo.